Nakon 35 godina svoje prve pjesničke zbirke naslova Dječak u zabludi, nastala je zbirka U šutnji pjevam. Kao što i sam autor kaže, zrelija, emotivnija, preciznija zbirka. 40-ak autorskih pjesama nastalih iz srca. Zbirka pjesama je uobičajena, znači nije tematska, nije određena neka tema, nego je tu kompozicija raznih pjesama, ljubavnih, metafizičkih, mog filozofskog razmišljanja o životu i tako dalje. A pjesma je, zbirka je u stvari U šutnji pjevam, nakon 35 godina izašla. Evo ovako, ja kažem, ne moramo svi objavljivati, možemo samo pisati. Znači nije se moralo nužno dogoditi. Ono što je zanimljivo za zbirku je to da se uz nju nalazi jedan CD. Multimedijska je, znači na tom CD-u ja govorim 12 pjesama iz te zbirke uz glazbu. Onda onaj čitatelj koji uzme taj CD i posluša to, još ima drugačiji jedan poseban doživljaj. Kompozicija ove knjige je takva, ističe autor, u kojoj se provlači dijete, čovjek koji je duševno čist. To sam ja interpretirao i onda sam znao citirati i Ujevića i ja sam to rekao lijepo na jedan način, da u mene je dijete i čuvam ga od svijeta, od luda, od probisvijeta, od smrti, od zrenja, od svih novih htjenja. Hoću reći, čovjek u sebi mora zadržati to dijete da bi mogao pravilno funkcionirati u ovom svijetu. Pogotovo u svijetu u kojem danas živimo, koji se mijenja velikom brzinom. Onda sam znao reći, kad bi svi oni koji odlučuju o našim sudbinama, državnici, političari, u sebi zadržali nešto dječje, bilo bi nam svima bolje. Osim što nadahnjuje u spisateljskom kontekstu, brine i za sigurnost svojih sugrađana. Kao policijski djelatnik, točnije načelnik policijske postaje Okučani. Ima puno vojnika koji su isto bili pjesnici. General Tolj, Petar Preradović, Vukovski, Simonov i tako dalje. Znači, vojnik i policajac su slični po svom pozivu. Jedan i drugi se brinu za sigurnost, samo na drugačiji način. To nije pravilo da morate biti ni policajac, ni da morate biti liječnik, ni da morate biti, ne znam, bilo kakvoj struci. Znači, čovjek se mora s tim roditi i mora ga to interesirati, mora ga to zanimati. I pisanje je jedna duhovna disciplina. Kao što postoji sport, tako se možete ovdje razvijati. Osjećam te u porama kože. Kako mi nemirno stežeš dušu i tijelo. I kako smjelo i polako, bezuvjetno i lako osvajaš sve što se osvojiti htjelo.